Utorak. Novosti Krugovala. Iz stranačkog života. Buz je i dalje tu, nismo ugašeni i izlazimo na lokalne izbore, poručio je danas na stranačkoj presici predsjednik gradske podružnice u Garešnici Siniša Glavaš. Objavljujemo svim umirovljenicima pravu i jedinu istinu, da Buz sasvim normalno djeluje kao što je djelovao u proteklom razdoblju, da je predsjednik Buza Siniša Glavaš i jedina žena kandidat za gradonačelnicu grada Garešnice, gospođa Jeronima Bakarić. Ovom prilikom još jednom pozivamo sve umirovljenike na ujedinjenje za ostvarivanje svojih ciljeva. Podsjetili su da su krajem prošle godine svi prešli u blok Umirovljenici zajedno, kao i Jeronima Bakarić, koja je time prestala biti neovisni kandidat za gradonačelnicu na listi Buza. Kako se izbori bliže, bit će sve više podmetanja, a u ovom slučaju radi se o prevelikim apetitima pojedinaca, rečeno je. Što je više klevita i laži, Buz nam je miliji i draži, to bi rekli moji umirovljenici. Ovo je mala bara, a puno krokodila i pred lokalne izbore apetiti rastu. Lokalni izbori se bliže, a tek kad znamo da su u proljeće zumbuli, šafrani procvjetali, tako se javljaju pojedinci na političkoj sceni koji u protekle 4 godine nijednom riječi nisu spomenuli umirovljenike, nego su glumili fikuse po raznim profesionalnim, plaćenim i volonterskim funkcijama i doveli grad na dno dna. Podsjetimo, nakon vijesti da je u Garešnici raspuštena stranka umirovljenika, Buzovci su danas održali i sjednicu glavnog odbora. Uz ovu temu govorilo se i o predstojećim aktivnostima. Novinare su upoznali s glavnim ciljevima koje ulaskom u vlast žele ostvariti. To je pučka kuhinja, dom umirovljenika pri državnoj skrbi i kombi prijevoz. Novosti.